Pozdrav, ja sam Islavno inspektor i u današnjem kratkom videu ću vam predstaviti Opel Astru J iz 2014. godine sa 193.000 pređenih kilometara. Vozilo dolazi sa dizelskim motorom snage 81 kW. Te od važnije opreme na vozilu možemo izdvojiti prednja svjetla za maglu. Vozilo dolazi na aluminijskim kotačima 17 cola sa ljetnim gumama, te vlasnik uz ovaj set daje još jedan set felgi sa zimskim gumama. Evo ovdje imamo manje oštećenje na retrovizoru. Znači, na vozilu imamo sitnija oštećenja od tuče, jako je teško prekazati, ne znam, se vidi na kameri, ali ima 10-20 točkica po vozilu od tuče. Stražna stakla su tonirana. Traga možemo izdvojiti stražnje parkirne senzore. Evo također, evo vidite, tu se malo vidi, tu. Lijeva strana vozila, to uredno stanje. Imamo ovdje od parkinga, evo i tu nešto, znači ništa strašno. Vozilo je također provjereno i sa mjeračem za debljinu laka, kako smo ustanovili da li je vozilo bilo naknadno lakirano. Unutrašnjost izvedena u tkanini, stanje uredno. Prednji podizači stakala su na struju, evo vidite, malo se boja pogulila na rukonaslonu. Vozačevo sjedalo je podesio po visini, bočnice su u dobrom stanju, također i volan je solidno očuvan za kilometražu. Vozilo ćemo se okrenuti. Vozilo uredno radi. Nema nikakvih grešaka na instrumentnoj ploči. Te od važnije opreme možemo izdvojiti kožni multifunkcionalni volan sa tempomatom. Imamo dvozonsku automatsku klimu, USB priključak, 6 brzina mjenjač i vozilo je također provjereno sa našim dijagnostičkim uređajem s kojim smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih grešaka. Dobra limuzina iz Opela sa pouzdanim motorom, niske potrošnje i solidnom ponudom prostora. Ovaj automobil možete rezervirati preko Neostarove platforme. Na njega vam dajemo 6 mjeseci jamstva, te vas očekujemo na probnoj vožnji da vam pokažemo ovu Astru. Hvala vam i lijep pozdrav.